U izbjegličko-prihvatnom centru Salakovac, kraj Mostara, smješteno je 94 djece, uglavnom iz porodica tražitelja azila. Najveći broj njih su djeca školskog uzrasta, ali niko ne ide u školu, za razliku od djece izbjeglica i migranata u Unsko-Sanskom i Sarajevskom kantonu. Amar je iz Iraka i potvrđuje nam da djeca azilanata ne idu u školu. Nijedno dijete iz ovog kampa ne ide u školu. Ne znam zašto. Ovdje ima 60 djece, ali niko ne ide u školu. Zašto? Rekli su mi da ima problema u vladi ili tako nešto. Zašto? Da li biste željeli da djeca idu u školu? Šta bi to njima značilo? Naravno, želim da djeca idu u školu, da uče, da razumijevaju kulturu, da uče nešto novo. Mi smo došli ovdje da nađemo bolji život, ali ovdje nema boljeg života, ima mnogo problema. Kamp Salakovac je u nadležnosti Državnog ministarstva za ljudska prava i izbjeglice. U vrijeme naše posjete u njemu je bilo smješteno 178 tražitelja azila, a kako kažu upravi centra, 93% njih je iz Iraka. Od tog broja 94 djece. Kada govorimo o školskom uzrastu djece, otprilike je to 60 učenika. Međutim, ta djeca koju zbog međunarodnih pravila zaštite djece nismo mogli snimiti, ne pohađaju nastavu na mostarskom području i jedino što imaju je neformalni vid obrazovanja u samom centru. Gdje nastavnici koji su redovni nastavnici u školama Hercegovačko-neretvanskog kantona, dolaze u Salakovac i pružaju jedan oblik obrazovanja za djecu koja su smještena u Salakovcu, a sve se to dešava putem naših partnera iz nevladnog sektora, u ovom slučaju Bosansko-Hercegovačka inicijativa žena. Ipak, djeca azilanata ne sjede u ovakvim pravim školskim klupama i nisu u nekoj od škola s područja Mostara. Nezvanično saznajemo da je u jednoj od mostarskih prigradskih škola sve bilo spremno za prihvat djece migranata još u prošloj školskoj godini, ali ti mališani nikada nisu sjeli u neku od pravih učionica poput ove, iako je osnovno, međunarodno priznato pravo svakog djeteta da se obrazuje. Kad kažem svako dijete, ta riječ svako je veoma važna za svakog od nas. To znači sva djeca koja su u ovoj zemlji, uključujući djecu u izuzetno ruralnim područjima, širom zemlje, dijete sa invaliditetom, svim oblicima invaliditeta, čak i dijete koje prolazi kroz ovu zemlju bi trebalo imati jednak pristup obrazovanju. U vladi Hercegovačko-neretvanskog kantona i kantonalno ministarstvo obrazovanja nismo uspjeli dobiti izjavu o ovoj temi. Igrom slučaja, iz vlade je ovih dana saopćeno, nakon susreta premijera Nevenka Hercega, inače iz HDZ-a BiH, sa novom šeficom OSCE-a u Bosni i Hercegovini, kako je Herceg izrazio neupitnu opredjeljenost pomoći nesretnoj djeci, ali je rekao i kako postoje objektivne prepreke zbog činjenice da Salakovac služi samo kao tranziciona tačka u kretanju migranata, te kako se djeca tamo ne zadržavaju dovoljno dugo za njihovu integraciju u nastavni proces. Osnovno je pitanje, a vraćam se na prava djeteta. Nije važno je li dijete migranta koje je u pokretu, to dijete još uvijek treba imati osnovno pravo prije svega da bude dijete, da provodi vrijeme u obrazovanju ili školama, tako da mogu učiti i postaju jednako produktivni globalnoj ekonomiji. Dijete možda prolazi na godinu ili možda na nekoliko mjeseci, ali ako ta djeca izgube prilike da budu obrazovana, onda će također izgubiti generacije učenja. Stručnjaci kažu da ovo što sada djeca imaju u centru Salakovac je samo oblik takozvane okupacione terapije. Djecu treba nečim zabaviti da bi što lakše podnijeli teret ovog tranzita kroz Bosnu i Hercegovinu. I naravno benefiti od toga što će vjerovatno djeca naučiti jezik, jer djeca su kao sunđari, upijaju onaj vrlo brzo ponuđena znanja. I ako ništa drugo, vlada će našim jezikom naučiti nešto o ovoj zemlji i osjećati se ugodnije za vrijeme dok tranzitiraju kroz Bosnu i Hercegovinu. Formalno obrazovanje bi, da kažem, bila stepenica više za djecu koja ovdje borave.
to bi olakšalo jedan vid integracije u lokalnu sredinu. Djeca iz izbjegličko-prihvatnog centra Salakovac sad za sad ostaju unutar ograde tog centra. A kada će moći izaći među svoje vršnjake, očito će odgovor i na to pitanje morati dati politika.